Prije nego što su odlučili da zbog poplava obustavljaju predizborne aktivnosti, kandidati i čelnici koalicije SDP, HNS, IDS, HSU u Varaždinu su jučer održali posljednji regionalni skup pred EU izbore. Poručili su građanima kako trebaju izaći na izbore, jer nije svejedno tko će nas predstavljati u Briselu. Jedini kandidat iz sjevernog dijela zemlje na listi Kukuriku koalicije, Marin Vučić, naglasio je važnost europskih izbora. Pozvavši građane da u nedjelju izađu na izbore i zaokruže kandidacijsku listu pod brojem 20, Vučić je kazao kako je to lista ljudi koja zna svoj posao i radi ga odgovorno i kreativno. Okupljenima se obratila i potpredsjednica vlade i predsjednica HNS-a, Vesna Pusić, koja je rekla kako nas u sljedećem razdoblju u europskim fondovima čeka 11 milijardi eura. No, naglasila je, do tih novaca treba znati stići. Ovisno o tome kakve imamo projekte, ali ovisno i o tome jer imamo ljude sa svojom glavom koji znaju to obrazložiti, za to lobirati i to predstaviti u europskim institucijama. Pusić je istaknula glavne točke programa koji će njihovi europarlamentarci zastupati u briselskim institucijama. Socijalna pravda i jednakost, afirmacija ljudskih prava, regionalni razvoj i međugeneracijska solidarnost. Funkcija ljudi koji tamo rade je da poznaju institucije, znaju kako se odlučuje, mogu razgovarati, znaju što su hrvatski interesi, znaju što je konkretni projekt u županiji, općini i gradu, da bi to mogli zastupati u europskim institucijama. Za govornicu je izašao i predsjednik vlade SDP-a Zoran Milanović, koji pak je pozvao na solidarnost i pomoć ljudima iz Slavonije, kojima su poplave uništile domove. Dodao je kako je iznimno važno tko će nas predstavljati u Briselu. Od 1991. godine imamo od novih stvari vojsku i diplomaciju. Sve drugo smo u manje ili više lošim ili manje lošim ili lošim političkim sustavima gradili i prije toga. Nismo od jučer. Naša zemlja, naše društvo, naša administracija ima tradiciju, kakva god je, ima svoje jučer. U Europskoj uniji ima svoje sutra, ali ima i svoje danas. Objasnio je kako je lista 4 stranke najbolja jer su u njoj ljudi koji po svom iskustvu, znanju, po svom životnom zaleđu imaju najveću stručnu težinu, ali i moralnu. Postoje države koje su vodili jako školovani ljudi, ali ljudi sa greškom u moralu i u sustavu vrijednosti. Ova lista nije samo lista znanja, kompetencija državničkog kalibra, kompetencija regionalne samouprave, vođenja županija koje su najuspješnije u Hrvatskoj. Ovo je lista ljudi kojima možete okrenuti leđa i znate da vas neće prevariti, i znate da vas neće nasamariti i znate da vas neće prevesti žedne preko vode. Lista broj 20 nije samo lista znanja i kompetencija, već je to lista provjerenih ljudi, poručuje Milanović. Biramo između liste koja predstavlja poredak, red, koja predstavlja danas i sutra, koja predstavlja nadu, ali ne tlapnju, nego stvarnu, čvrstu nadu. I liste koja predstavlja ono drugo, bezakonje, nepotizam, rođaštvo, korupciju. Nakon skupa u Varaždinu, premijer Milanović posjetio je festival vina Urbanovo u Štrigovi, ali s predstavnicima medija tamo je usprkos brojnih molbi odbio komunicirati.